Pozdrav svima, ja sam Anja i danas ćemo krenuti sa vašom Alplan edukacijom. Obzirom da je molba da vas ne preopteretim svaki dan sa previše informacija, danas ćemo krenuti sa otvaranjem Alplana, objasnit ću vam gdje se što nalazi, čemu služe koji moduli, proći ćemo sučelje, kako otvoriti projekt, proći ćemo strukturu građevine, to je znači temelj i osnova rada u Alplanu. Objasniti ću vam crteže, čemu služe i portirati ćemo podlogu na kojoj ćemo raditi. I ako uspijemo, započeti ćemo danas sa crtanjem zidova, mislim da bismo trebali, a ako ne, to ćemo onda od idućega termina. Pa ništa, krenemo redom. Ako ćete imati pitanja, ne znam, možete mi ili tu pisati, ili možete tipa svaki prvi termin na početku da prođemo vaša pitanja, da se ih zapišete i pripremite. Isto tako, obzirom da vi trenutno samo slušate i pratite što ja radim, ja ću vam poslati na kraju svakog termina snimku, onda bih vas molila da, obzirom da ćemo imati tjedan dana pauzu, da onda prođete to što smo radili kako bi vam sjelo i kako biste shvatili o čemu se radi. Ok, znači ja sam upalila Alplan i obično će vam se pojaviti ovakav jedan prozorčić, gdje, kao što vidite, možete stvoriti novi projekt, kopirati projekt ili otvoriti neki postojeći. Ja ću trenutno kliknuti stvori projekt, novi. Okay. Gdje vas onda Alplan pita ime projekta. Ja ću, znači tu nazivate, stavljate naziv kako želite da se to što radite zove. Kuća, A, B, C, zgrada, sve jedno. Ja ću ovo nazvati edukacija i staviti ću današnji datum. I kliknem next. Imamo samo problem, evo me čujete? Da, recite. Čujete vi mene? Ja čujem vas. A evo, krenulo. Evo, sve u redu. Jel je? I bio je samo jedan problem, rešeno. Dobro. Ok, ispričavam se. Ništa. Znači, kliknem next. Ovdje će vas onda Alplan pitati o novom projektu za postavke staza, to je postavke pera, linija, fontova, uzorka, škrafura, koji vam mogu biti na projektu ili na uredu. Koja je razlika? Znači, ukoliko sve ove postavke definirate uz projekt, onda će, znači, svi ovi fontovi, linije, pera, uzorci i šrafure će biti vezani samo uz taj projekt i moći ćete ih definirati zasebno za njih. A ako stavite ured, onda će vam povući nekakve uredske postavke koje vi koristite na razini ureda. Tako da tu je stvar vašeg odabira što ćete ovdje odlučiti. Ja ću sad staviti ovo na projektu i kliknuti ću finish. Ok, i sada ja imam svoj projekt. Ovdje gore će vam uvijek pisati, znači, naziv tog vašeg projekta, da znate u čemu radite. I sad mi ovdje piše nedefinirana mapa, obzirom da još nisam dodala nikakve etaže ni crteže. Pa, samo sekundicu, da ovo pomaknem, smetam. Znači, krenimo sa sučeljem. Sa vaše ovdje lijeve strane se nalaze alati. Znači, imate alate, svojstva, pomoćnike, nešto što se zove arhiva, objekti, konekte sloj. Proći ćemo svakog ove kartice. Ovdje u alatima, na ovom padajućem izborniku, imate nekoliko modula.
Znači, prvi vam je zajednički modul. Kao što sam vidjela, vi ćete ga koristiti. Ovdje koristite, znači, obične 2D linije, polilinije, točke, pravokutnike, kružnice itd. Šarafure, uzorke, ispune. U naprednom skiciranju možete sve te stvari grupirati, na primjer i olakšati si rad. Ovdje se nalazi i modul za tekst, znači pomoću kojeg možete ispisati bilo kakav tekst, kotiranje te obrada nacrta. Isto tako, u svakom od ovih modula ćete primijetiti da se u ovom tu gornjem dijelu nalaze naredbe za izradu, a u donjem dijelu za promjenu tih istih. Znači, ako sam crtala pomoću neke od ovih naredbi, ovdje ispod mi se nalaze zatim naredbe pomoću kojih ja njih mogu editirati i promijeniti. I one će se mijenjati, znači, sa svakom ovom karticom. Jel sve u redu tamo kod vas? Da. Dobro, čujem nekakve buku pa... Ok, druga kartica su dodatni moduli. Ovdje smo sada već u 3D-u. Znači ovdje imamo 3D liniju, 3D plohu, 3D tijela kao što su kvadar, valjak, kugla ili stožac. Naredbe kao na primjer za izvuci pomoću kojih možemo ekstrudati te elemente. Te razne naredbe za spajanje ili sjećanje ovih tu 3D tijela. I kao što sam i rekla, ovdje dolje naredbe za promjenu svih ovih naredbi gore. Ove ostale tu kartice u dodatnim modulima, njih se nećemo dotaknuti obzirom da vama za vaš rad nisu potrebne. Iduća kartica je arhitektura, nešto gdje ćemo se realno najviše zadržati. Prva kartica su vam ravnine i krovovi, znači lista standardnih ravnina i ravnina za kose, plohe. A iduća kartica su osnovni konstruktivni elementi. Znači, zid, vrata, prozor, kutni prozor, stup, ploča, šupljina ili otvor ploče, greda itd. I u principu, mi kada ćemo raditi ovaj naš primjer, vi sve što ćete crtati, najviše ćete se zadržavati u ovom tu dijelu. Isto tako, znači, ovdje dolje imamo sve naredbe za editiranje tih naših konstruktivnih elemenata koje smo nacrtali. U ovoj idućoj kartici imate isto tako, one se zovu napredni elementi. Tu ću vam pokazati, na primjer, evo ne znam, imate element koji se zove nadvoj ili vertikalni sreklaž, ali imam nekih napomena koje ću imati uz njih. Zatim prostorije koje su vama bitne, jer kao što sam vidjela, kada crtate, onda morate definirati svaku prostoriju. A ovaj trenutak da napomenem da znači u Alpanu vi kada radite, crtate onako kako se radi na gradilištu. Znači vi ćete prvo pomoću ovih elemenata ovdje napraviti roba u svoju konstrukciju. Znači prvo ćete napraviti grube radove, a onda ćete u ovoj kartici prostorije definirati završne obrade. Znači nanosit ćete slojeve i završnu obradu prostorija. Možete definirati cijeli prostor odjednom ili vam Alpan omogućuje da zasebno definirate znači bočnu plohu, stropnu plohu, podrubnu letvicu ili fasadu. Isto tako te prostorije možete grupirati, dodjeljivati im površinske elemente i ovdje dolje opet možete ih editirati. Iduća kartica su stubišta. I ako nisam primijetila da ih vi koristite, ja ću vam ih pokazati. Te zadnja kartica služi za izradu drvenih krovišta. Ok. Konstrukterstvo vi koristiti nećete.
još nam preostaje, znači koristit ćete ovaj modul pogled i detalji. Ovo tu je modul unutar kojega znači radite asocijativne presjeke i asocijativne poglede. Bitno je napomenuti da u Alpanu postoje dvije vrste presjeka. Postoje asocijativni i postoje arhitektonski. Asocijativni presjeci će vam davati samo znači konstrukciju bez završnih obrada. Prema tome, ako u svom presjeku želite prikazati slojeve poda, zida ili stropa, morati ćete se poslužiti arhitektonskim presjecima. Ja ću vam pokazati i jedne i druge. Ista stvar vrijedi za fasade. Ovo tu u principu je vrlo bitno za konstrukterstvo i za oplotu i za crtanje armature. Ok. To je znači to što se tiče ovih alata sa naše desne strane. Iduće ovdje kartice su svojstva gdje znači vi vidite i možete dodjeljivati layer, debljinu pera, vrstu linije, boju linije itd. Zatim nešto što se zove pomoćnici. Ovo je nešto što sam ja pripremila za vas. Pomoćnici su zgodna stvar u Alpanu. Ja ću vam pokazati isto tako kako ih možete sami kreirati. Oni kao i niz drugih stvari služe da bi vam ubrzali rad i štedili vam vrijeme. Znači, ja ovdje imam predefinirane nekakve linije, kote, štivure, uzorke, zidove, otvore, prostorije, stupište. A ideja pomoćnika je da znači, ako sam ja ovdje kliknula dva puta više na liniju da je debljine 0.13, ja znači automatski s njom počinjem raditi. To sam znači kao nekakvi vaši favoriti elementi koji vi najčešće koristite, tu su vam na dohvat ruke. U kartici arhiva, znači u Alpanu za vašu brzinu i pomoću radu, možete se služiti pomoćnicima i možete se služiti arhivom. Ovdje recimo u standardima imate nekoliko mapa. Znači imate mapu 2D objekti gdje će se nalaziti, kao što i sam vam kaže, 2D objekti. Pa recimo ako odem interijer, ovdje mogu naći jako puno interijerske opreme, znači otići će sjedenje, znači ovdje možete vidjeti nekakve sofe, kaučeve koje vi na isti način možete samo dovući u svoj tlocrt, znači ne morate ručno crtati te blokove i trošiti vrijeme na to. Obzirom na prirodu vašeg grada, mislim da će vam ovako nešto biti dosta korisno i štediti vrijeme. Isto tako imate znači u standardima ovu mapu namještaj, koju isto možete koristiti ako želite, ali ovdje nešto što se zove smart partovi. Znači to su elementi koji se u tlocrtu vide kao simbol. Stolac. Znači on se u tlocrtu vidi kao simbol, međutim on je u principu modeliran i u 3D-u, pa ako imate potrebe i za 3D prikazom, onda možete koristiti te smart partove koji se također mijenjaju sukladno mjerilu. Znači što više povećava mjerilo, to će ono biti detaljnije izrađeno. Okay. Iduća kartica su objekti. To kada nacrtamo već neke elemente ću se dotaknuti kako objekte i sloj možete koristiti u svom radu da biste imali bolju kontrolu nad svim elementima koje ste nacrtali. A sloj su znači lejeri. Ćemo također se dotaknuti toga u momentu kada počnemo crtati. Ok, ovdje gore u ovoj alatnoj traci
imate naredbu, znači ukoliko želite otvoriti nekakav novi projekt, imate ovu kućicu, tako slično se bila pojavila na samom početku kada smo otvarali projekt, gdje ukoliko želite stvoriti novi, ne morate znači opet gasiti alarm iz početka, nego jednostavno kliknete ovdje i odaberete novi projekt ili neki od starih koje ste crtali. Ovo je struktura građana, možete stišiti to nešto od vas. Kako me čujete? Dobro, meni je užasna buka tamo kod vas, pa sam stišala, pa ako me neko nešto treba, molim vas da mi pišete. Ok, ova tu ikonica, nećemo se malo kasnije dotaknuti, to je struktura građevine koja je vrlo bitna i to nam je temelj za rad u Alponu. Ova disketica, znači je spremi, iako Alpon funkcionira tako da nakon što crtate ne morate stiskati save ili save as, dovoljno je kliknuti ovaj x-ić, Alpon će save-ati i drugi put kad ga upalite nastavite ćete raditi na istom mjestu gdje ste stali, tako da nemate više onog straha da ste crtali satima i zaboravili ste save-ati i sav vaš rad i trud je pao u vodu. Ok, iduće naredbe ovdje su vam za nekakvo mjerenje, s tim da to znači nije kotiranje. Ovo tu je ukoliko prilikom rada trebate nešto izmjeriti i provjeriti dimenziju, možete poslužiti ovim naredbama. Znači, nudi vam se mjerenje koordinata, udaljenosti, površine, kuta, volumena i tako dalje. Ovdje možete izmjeriti znači samo dužinu od točke A do točke B ili koordinate znači u 3D-u. Ok, ovdje su mogućnosti, to je možda malo naprednije, ali ukoliko želite mijenjati nekakav izgled na suće ili nekakve postavke, to ćete raditi ovdje u mogućnostima. Jel vas mogu samo zamoliti da ugasite tu muziku jer ja samo sebe čujem? Ovo nije kod nas, to je Isidora. Ako možda se kao tebe neki. Dobro, ok, ja ću vas jednostavno stišati, pa ponavljam, ako ćete mi trebati, onda ćete mi morati pisati jer ne čujem samo sebe pa mi se teško koncentrirate, to ispričavam se. Dobro, jesam stala. Ovdje vam je znači prikaz layera, s tim da moram napomenuti jako bitno. Ovdje vidite layer standard. Znači, taj standard je ekvivalent layeru 0 u AutoCAD-u. To je layer kojeg ne možete ugasiti, to je layer kojeg ne možete editirati. I najtoplija preporuka je da layer standard izbjegavate u širokom luku. Znači, crtite u layerima, pretpostavljam da ste do sada crtali i u AutoCAD-u u layerima, ali layer standard izbjegavajte. Znači, postoji zbilja pregršt layera koji su vam dani na korištenje, iskoristite ih, a ukoliko ćete koristiti ovaj layer, sami sebe ćete u jednom trenutku vjerojatno dovesti u nekakvu nezgodnu situaciju gdje ćete htjeti sakriti nešto, ali ukoliko ste u ovom layeru nećete moći. Ok, sa lijeve strane imamo još neke naredbe. Ova tu olovčica, pomoću nje možete editirati i mijenjati 2D elemente, znači svojstvo oblika. Ukoliko želite primijeniti nekakvu 2D liniju ili bilo kako znači 2D stvar, ne 3D element, to ćete napraviti pomoću ove olovčice. Tako da znači ovdje onda kažete ne, ne želim da je to, ne znam,
0,5 nego 0,25, promijenite punu liniju u crtkanu, promijenite boju linije ili možete isto tako promijeniti sloj. Nakon toga imate nekoliko naredbi za stretch, to jest rastegne, znači možete rastegnuti element, možete liniju, znači jednu liniju u jednoj točki prekinuti i stegnuti od te točke liniju, možete podijeliti razmak ili prilomiti liniju. Nakon toga, sekundu, imamo naredbe za znači mirror, to jest zrcaljenje bez kopiranja, ili možete kopirati i zrcaliti element. Naredba copy, naredba move za kreni, naredba za polarni raster, za kopira i za kreni, znači isto kao što smo imali i mirror i copy. Naredba za scale, to je skaliranje koje ćemo uskoro koristiti, te naredba za brisanje. A ovdje ispod su filteri koje ću vam objasniti tokom crtanja na nekakvom konkretnom primjeru. Isto tako, kao što možete primijetiti, ovdje dolje imate definicije za mjerilo i za dužinu. Znači, ako kliknem ovdje na mjerilo, mogu se prebaciti na primjer mjerilo 1:100 ili 1:50. Tako da u početku čim krećete crtati, znati ćete u kojem mjerilu trebate raditi i ovdje ćete ga odabrati, isto kao i mjernu jedinicu. Ja ću staviti mjernu jedinicu u centimetre i mjerilo će biti 1:50. Isto tako moram napomenuti da svaki put kad otvorite novi crtež, sada ćemo uskoro doći do toga, on će po defaultu biti u mjerilu 1:100. Prema tome, ukoliko ne crtate u mjerilu 1:100, ne smijete znači sa svakim novim crtežom zaboraviti promijeniti ovo mjerilo. Ok, isto tako jako korisna stvar vam je ovdje sa lijeve strane. Svaki put kada ćete koristiti nekakvu naredbu, u ovom tu prozorčiću sa lijeve strane, Alplan će vas navoditi na sljedeći korak. Prema tome, ako je u nekom trenutku odaberete neku naredbu i niste sigurni što treba raditi, uvijek bacite pogled na ovaj donji lijevi kut, jer će vam Alplan doslovno govoriti koji je idući korak koji vi trebate kliknuti. Prema tome, to je zbilja od velike pomoći. I znači, bilo koju naredbu da uzmem, ovdje ja kliknem na copy, on će me pitati što kopirati. I onda ćete vi označiti taj element. Znači, koliko god složene naredbe bile, Alplan vas u ovom donjem lijevom uglu uvijek navodi za idući korak. Tako da vrlo lako uz to možete učiti i raditi sami. Ok, samo sučelje Alplana, kao što možete vidjeti, podijeljeno u tri prozora. Znači, ovdje je tlocrt, perspektiva i pogled. Pritiskom na Alt 1 dobiti ćete samo jedan prozor ekran, a pritiskom na Alt i 2 pojavljuju se tri prozora. S tim da ukoliko radite na dva monitora, vi recimo ovaj svoj 3D, možete uzeti i premjestiti na drugi ekran, tako da na velikom ekranu zasebno vidite što radite. Obzirom da crtate u 3D-u, moja topla preporuka je da koristite ovaj tu prozor plavi u kojem će se nalaziti vaš 3D model i da pratite što radite, zato što ako se dogodi ikakva greška, ukoliko pratite i gledate taj 3D, u startu ćete ju uočiti i izbjeći ćete kasnije greške i prepravke. Ok. Ovo sam vam pokazala. Isto tako, prije nego što krenemo dalje, na našem YouTube kanalu, znači Baldini Studio, za svoj daljnji rad, ukoliko igdje zaprete, imate puno videa, tutoriala,
pa ako u bilo kojem trenutku slučajno zaboravite nešto ili vam je ovaj video od 3 sata moj predugačak da kopate i tražite, slobodno odite ovdje i pretražite resici, onda ćemo vam izbaciti znači, sve video tutoriale koje smo mi pripremili, snimili vezane za presjeke. A isto tako na stranici Alpan Connect, ovdje pod trening, dokumentacija, imate jako puno PDF tutoriala koji su zbilja odlično napravljeni. Oni izgledaju ovako nekako. Sad ću vam pokazati. Znači, to su PDF tutoriali koji vas doslovno korak po korak po sekundu vode kroz Alpan. Prema tome isto, ako bilo kojem trenutku zapnete sa nečim, možete pomoć potražiti ili na našem YouTube kanalu ili na Alpan Connectu. Evo, imate 22 stranice prepune tutoriala, prema tome mislim da je to sasvim dovoljno. I isto imate jedan projekt kroz koji vas oni vode i doslovno vam objašnjavaju klik po klik. To sam htjela spomenuti jer je dosta korisno. Aha, oprostite, isto tako, da se vratim, ovdje pod content imate CAD objects i smart parts, pa ukoliko će vam trebati možete se skidati nakon što se registrirate, znači interijerske detalje, eksterijere, ljude i tako dalje, ukoliko ćete za to imati potrebe. S tim da ponavljam, ovo tu su vam sve 3D modeli, ukoliko vama trebaju samo 2D, imate ih već integrirane u Alpan i možete koristiti samo njih. Ok, znači prije nego što krenete išta raditi u Alpanu, morate stvoriti nešto što se zove struktura građevine. Dva su načina kako doći do strukture građevine. Jedan je ovo tu drugo ikonica. A način koji vam ja preporučujem da koristite je 2 puta lijevi klik u prazno. Znači, to je kao nekakav shortcut. Znači, do iste stvari ću doći ako kliknem ovdje gore, otvori u projektu. Ono, znači, kada mi se pojavio prvi prozorčić, što god vam se tamo pojavi, kliknite ne, jer će vam ono inače sam stvoriti neku proizvoljnu, defaultnu strukturu, što ne želite jer onda morate mijenjati i znači samo kliknite mu ne i stvoriti ćemo ju sami. Ovo tu je baza rada u Alpanu. Znači, ovo je nešto gdje ćete morati posvetiti prije svakog početka rada nekoliko minuta i definirati ovo, inače nećete imati pregled nad radom i u principu nećete moći pravilno dodavati visine i ravnine, što je, kao što sam već rekla, temelj rada u Alpanu. Ok, znači ovo tu je nešto što se zove struktura građevine. To je ono u čemu ćemo mi raditi. Ovo je struktura mapa što nećete koristiti. Ovo je zastarjeli način rada koji postoji samo zbog starih klijenata Alpana, tako da bi oni mogli svoje stare projekte otvarati u Alpanu. To je znači još iz doba dok ova struktura građevine nije postojala, pa su onda ovo razvili i unaprijedili. Tako da se danas koristi isključivo struktura građevine. Znači, ovo tu se pravite kao da ne postoji. Sa vaše desne strane je nešto što se zove izvedeno iz strukture građevine. Ovdje po defaultu vam znači pišu pogledi, presjeci i izvještaji. U sadašnjoj verziji 2018
ovo više nije potrebno za izradu arhitektonskih presjeka i fasada, međutim do verzije 2018 ovdje ste morali jedini način ako ste htjeli nacrtati arhitektonske presjeke i pročelja, znači da su vam vidljivi slojevi, to se moralo raditi ovdje. Inače, vi ovdje možete dodavati znači još nekakvih mapa i možete ih preimenovati u bilo šta. Ako crtate nekakav detalj, vi ovdje možete dodati jednu mapu, nazvati u detalji i unutar te mape onda jednostavno crtati što god želite. Zašto? Znači, Alpen vam sve stvari razdvaja, vidite i sami folder, po nekakvim folderima gdje ćete vi točno znati. Ovdje mi se nalazi 3D model, a s ove tu desne strane mi se onda nalaze znači pogledi, presjeci, detalji. Ako imate jako veliki projekt, nećete onda morati ovdje kopati i snalaziti se, nego ste to lijepo sortirali sa jedne i druge strane i puno ćete brže raditi, a manje ćete tražiti gdje se što nalazi. Ok, ovdje vidite ovu malu kućicu i naziv našega projekta. Desnim klikom miša na ovu edukaciju pojavit će se padajući izbornik gdje meni Alplan ovdje u umetni nivo strukture nudi, kao što i sami vidite, znači zemljište, ovaj krivi prijevod, ovaj trebalo biti dilatacija, pa građevine, etaža, međuetaža i proizvodni nivo strukture. Znači Alplan ide od najšireg područja, zemljište na kojem se može nalaziti nekoliko dilatacija, to je građevina, pa svaka ta građevina može imati dilataciju, svaka ta građevina ima etažu, ta etaža može imati međuetažu itd. Obzirom da ćemo mi crtati samo i da vi, ako se ne varam, crtate obično samo po jednu zgradu, mi ćemo dodavati samo etažu. Zato što znači imam svoju zgradu, ta zgrada ima 2, 3, 5, 7, 8 katova i meni je potrebno znači samo dodati etažu. Sada ću vam samo otvoriti tlocrt. Znači, ovo je neki primjer po kojem ćemo mi danas raditi, obzirom da primjeri koje sam ja primila od vas su dosta veliki i jednostavno bi bilo pre spunjujuće raditi na tome. Ovo nije ni premalena ni prevelika zgrada pa će biti idealna za pokazivanje. I recimo da će ova naša građevina imati tlocrt, to je prizemlje, znači prvo nekakve temelje, prvi kat i možemo staviti nekako potkrulje gdje ćemo onda pokazati kose ravnine. Prema tome, znači trebati ću nekoliko ovih etaža. Trebati ću jedno za podloge, trebati ću jedno za temelje, trebati ću jedno za prizemlje, za prvi kat i potkrulje. Znači ovdje desni klik, umetni nivo strukture, ja dodajem svoje etaže koliko sam procijenila da mi ih treba. Preporučam vam da odmah u startu točno procijenite koliko ih morate dodati. Možete ih vi kasnije dodavati, ali moj prijedlog je da prije nego što započnete s radom proučite zgradu koju crtate i ovo točno definirate u početku. Ok, nakon što sam dodala svoje etaže, preimenovati ću ih. Znači, desni klik, preimenuj. Prvo će mi se nalaziti podloge, jer vi sve crtate prema podlogama i uvijek ćete morati imati sad ili jednu etažu unutar koje ćete crtati podloge, tako ja radim, ili možete u sklopu, znači ako ovdje imam temelji, možete u sklopu
svake ove etaže dodavati svoje podloge. Ok, znači ja sam dodala 5 etaža unutar kojih moram smjestiti crteže. Znači vidite ovdje po defaultu će vam se pojaviti 10 crteža. Crteže imate 9999, prema tome ne morate škrtariti na njima, možete ih slobodno iskoristiti što je više potrebno, jer evo do sada niko nije uspio iskoristiti svih 10.000 i nitko nije rekao da mu fali i da mu nije bilo dovoljno. Ok, crteže možete dodavati na dva načina. Znači, prvi je da kliknete na brojku 1 i shift na brojku 10, označit ćete svih 10. Jednostavno mišem lijevim klikom uzmete i jednostavno drag and drop sistem dovučete do etaže u koju želite smjestiti ovih svojih 10 crteža. Ok, što sada kada su mi preostali još 4 etaže, a ja sam ovih 10 dodala, dolazim jednostavno do temelja, desni klik i odabirem dodijeli crteže. Bitno je napomenuti, znači jednom kada sam iskoristila crtež broj 10, ne mogu ga dva puta dodati. Znači, kada ste jednom dodijelili crtež, to je to. Čak i da pokušate dodijeliti ga još jednom, opet će vam reći da je to nemoguće zato što ste ga već iskoristili. Pa ću ja ovdje onda dodati, evo, crteže, ne znam, 20 do 30. Uvijek si volimo staviti mjesta. Znači, ponovila sam, ima tih 10.000, prema tome ne moram ovdje kretati odmah sa 11. Mogu komfortno krenuti sa 20 i tu si ostaviti još prostora ukoliko kasnije tokom rada shvatim da mi je potrebno još crteža koje možete dodavati, pa onda da moja struktura građevine bude uredna i pregledna. Prizemlju ću dodijeliti crteže 40-50. Prvom katu 60-70. I podkrovlju 80-90. A onda ću recimo sa pogledima i presjecima kretati sa 100-200. Znači, ponavljam, ja sam ovdje mogla ići od 1 do 5, pa tu od 6 do 10 i tako dalje, ali nekako kroz iskustvo se pokazalo najbolje ostavljati si prostore između crteža radi urednosti i radi naknadnog dodavanja istih. E sada, ukoliko stavite kvačicu ovdje na početku vaše etaže, ona će se aktivirati. Znači, vidite kako ovdje ja, ok, mogu kliknuti na crtež i ona će se automatski aktivirati. Ali ukoliko napravim recimo ovo, isključim nju, oni će biti kao zagasito žuti. Znači, vi možete paliti i gasiti te svoje etaže. Ukoliko ju ugasim, ona mi se jednostavno u modelu neće prikazivati. Isto tako, svaki crtež ima nekoliko modova, da tako kažem, u kojima može biti. Ako isključim ovo crveno, vidite kako mi Alpan dolje kaže nije odabran aktivan crtež. Znači, jedan crtež uvijek mora biti aktivan. Ako ja to nemam isključeno, Alpan mi neće uopće dozvoliti da ja izađem ovdje dalje van, znači da počnem crtati. Na tome, jedan crtež mora biti aktivan. To je crtež u kojem crtate. Znači, ako crtam prizemlje, tlocrt prizemlja zidova, onda će mi taj crtež biti aktivan. Crtež također može biti žuti. To je crtež koji je vidljiv
i editabilan je. Znači, vi u njemu možete napraviti promjene. I može biti sivi, ja to trenutno ne mogu kliknuti zato što nemamo ništa u crtežu prazanje. Ako je crtež sivi, on vam onda služi kao podloga. Znači, vi ćete ga vidjeti, ali nećete moći ništa klikati po njemu i editirati. Vidjet ćete ga i u 3D-u, ali onda nemate isto tako briga i straha da ćete slučajno uloviti nekakav zid, stup ili strop dok ste, ne znam, na prvom katu crtate da ne ulovite nešto iz prizemlja. Prema tome, moj savjet vam je da uvijek crtate, znači, uglavnom crtežu, a da vam ostali budu u sivom, kada počnemo crtati, bit će vam jasnije. Ali obratite sada pozornost na ovo. A u žutom modu da držite crteže samo kada radite presjeke i fasade. Jer tada ih morate imati žuto, oni moraju biti aktivni da ih Alpan pročita. A u svim drugim situacijama jedan crtež neka bude crven, ostali neka budu sivi. Ok. Isto tako, znači u Alplanu ćete crtati unutar crteža, a svaki od ovih crteža ima svoj par ravnina. Do toga ćemo doći vjerojatno na drugom ili možda trećem satu, ali sada ću to spomenuti. I svaki, znači, od ovih crteža ima svoju gornju i donju ravninu prema kojoj se postavljaju svi elementi koje crtamo. Ja ću sada biti u crtežu broj 1 kojeg ću nazvati podloga prizma. Recimo. I zatvoriti ću ga. Znači još uvijek nemam ništa. Ništa nisam nacrtala. I moram si importirati svoju podlogu. Znači, pokazala sam vam ju. Ovo je nekakav tlocrt. Za to ću otići ovdje gore u datoteka. Importiraj. Znači, ovdje u datoteci isto tako imate naredbe za otvori projekt, povijest projekta, pa će vam se izlistati svi dosadašnji projekte koje ste radili. Nekoliko naredbi za spremanje, toga ćemo se dotaknuti malo kasnije, te naredba za import. Ja ću odabrati uvoz PDF datoteke. I odlazim na desktop i uzimam tlocrt za edukaciju. Kliknem open. I sad on mene tu pita za mjerilo, ja ću sada kliknuti samo OK, zato što vam želim pokazati naredbu skaliranje i kako da se pomoću toga možete namjestiti svoje podloge. I samo ću kliknuti u redu. I znači, Alpan je meni importirao moj PDF. Ja po kotama, znači uvijek ćete negdje vidjeti nekakvu dimenziju koliko to treba biti, vidim da znači ovaj tu moj zid mora biti debljine 30 cm. Uzimam ovu tu naredbu, mjeri dužinu, i izmjerim. I Alpan mi kaže da je to 15. Znači, ne odgovara mi. To nije moje dobro mjerilo. Ja ću vrlo jednostavno otići samo u zajedničke module, u skiciranje. Uzeti ću jednu liniju. Znači najobičniju liniju. I reći ću da mi ona bude, znači ovdje dolje, me Alpan pita do točke ili dužinu. I ja kažem 30. Potvrdim sa Enter. Nakon što sam potvrdila sa Enter, kliknem Escape. Znači u Alpanu uvijek ostajete u naredbi. On funkcionira na repetitivan način, znači da računa da ako crtate liniju da ćete vi opet crtati. A ukoliko želite prekinuti radnju koju radite, morate dva puta kliknuti Escape. Ok, i ja sad imam nekakvu svoju referentnu dužinu.
idem na naredbu skaliraj. I ono što sam vam rekla. Alpon me dolje pita što želim izobličiti. Isto tako mi tu nudi mogućnost unosa. Znači možete skalirati po faktoru ili po referentnoj dužini. Ja ću po referentnoj dužini, zato sam i nacrtala ovu liniju, jer hoću da mi ovih tu 15 postane 30. I slušam Alpon, on mi pita što želite izobličiti. Ja pređem mišem preko svega, zato što sve želim skalirati. I Alpon će me sad pitati, znači, prvu stalnu točku. Znači, prvo me pita ono što želim skalirati. Ja kažem od tut do tut. A onda me pita referentnu dužinu. Znači, referentna mi je od tut do tut. Kažem escape, ne kažem. Pardon. Ok. Tut. Tut. Prva točka nove dužine je od tut do tut. I Alpon je skalirao moj nacrt. Mjerim dužinu. I to je sad... nije dobro. Jedan undo. Sekundu. Točka, prva, druga, prva, druga, i evo ga. Ponovit ću još jednom, ispričavam se, znači Alpon vas prilikom skaliranja uvijek traži prvu base point, znači kada sve označim, on me pita za nekakvu stalnu točku, znači svejedno je hoćete li kliknuti ovdje ili tu, on traži neku točku za koju će se uloviti. Nakon što odredite tu točku, evo ja ću reći da je ona ovdje, on će me pitati prvu točku referentne dužine. Znači prvo ono što želim skalirati. I ja kliknem ovdje i kliknem ovdje. Znači mojih 15 cm koje želim pretvoriti u ovih 30. I znači kliknem ovdje i kliknem ovdje. I Alpon skalira. Kada god nešto, sada ovo mogu izbrisati, dva puta escape i mogu kliknuti ili na liniju pa delete ili na ovaj X. Svaki puta kada nešto importirate, ne znam da li radite samo sa skenovima ili možda nekada radite i sa AutoCAD-om. Osobito sa AutoCAD-om uvijek znači prvo provjerite tu dužinu. Nekad ćete, možda ćete se potruditi tamo na početku pa ćete namještati ovoga mjerilo, ali moj neki prijedlog je da svaki puta uzmete prvo znači ovu naredbu mjeri dužinu i provjerite to što ste importirali. Ukoliko ne odgovara, nakon toga znači skalirate. Možete i pomoću faktora, znači, izračunati ili pomoću referentne dužine. Kako je vama jednostavnije i do kojih podataka vam je lakše za doći. Ok, ja sam sada importirala svoj tlocrt po kojem ću crtati. I kao što vidite, znači, i dalje nemam tu ničega u ovim prozorima, zato što se 2D elementi neće vidjeti u ovoj perspektivi, niti u ovom tu pogledu sa prijeda. Pa se moram vratiti u svoju strukturu građevine, znači ili klik ovdje ili negdje u prazno, znači ne na jednu od ovih linija, nego negdje ovdje u prazno, dva puta lijevi klik, dolazimo opet do ovoga. Znači ponavljam, vi ove podloge možete crtati ovdje, znači u prizemlju možete imati prvi crtež 40 podloga prizemlja, pa u prvom katu
podloga, kata, kako god želite. Meni je nekako lakše imati ih sve u jednoj etaži na jednom mjestu, ali to je zbilja, znači, stvar dogovora na razini ureda kako vi radite. Isto tako, ako imam recimo podloga prvog kata, do sada u AutoCAD-u kada ste crtali, onda obično imate tu jedan crtež, pa ovdje drugi crtež, pa znači oni idu u liniji. U Alponu kada unosite podloge, ne stavljate ih u liniju, nego ćete ih stavljati jedan na drugi, zato što vi elemente dižete u vis. Znači, vi kada u 3D-u crtate u visinu i stvari vam tlocrti podloge moraju biti položene jedna na drugu. Pa obzirom da će se meni ovdje moje prizemlje i kat poklapati, ja ću jednostavno iskopirati ovu podlogu, tako da ju cijelu označim. Na tipkovnici kliknem CTRL i C. Kliknem dva puta lijevi klik u prazno. I odlazim u ovaj crtež broj 2. Ovoga ću staviti automatski u sivo. Vidite, sada mi dozvoljava da ide u sivo zato što postoji nešto u tom crtežu. Kliknem zatvori. I vidite kako se on sada vidi kao podloga. I kliknem CTRL, ALT i V. Znači, jako je bitno da stisnete CTRL, ALT i V. Zato što će to kopirati elemente na identično mjesto s kojeg ste ih kopirali. Što je jako bitno, zato što osobito ako stavljate stvari jednu na drugu, sve vam se mora poklapati. Znači, ne smije se dogoditi nikakav odmak. Da stisnem CTRL V, pa sad tu lovim nekakvu točku, pa lijepim, dovoljno da vam se desi odmak od pola centimetra. To su već veliki problemi u kasnijem crtanju. Prema tome, kada kopirate, koristite CTRL, ALT i V. Ja sam se sada, znači, pripremila i podlogu za kat. Ovdje to mogu preimenovati i reći tlocrt kata. U to sam ušla jednostavno dva puta lijevim klikom i mogu editirati taj tekst. Okay. I istu stvar ću se još kopirati u crtež broj 3, koji ću nazvati podloga potkrovlja. Gdje ću opet označiti ovo sve. CTRL C, dva puta lijevi klik u prazno, ovo stavljam u sivo, zatvaram, CTRL ALT V. I sad su meni ti crteži jedan na drugom i ja sam sigurna kada crtam po njima da će se svi moji zidovi klapati bez ikakvih odmaka. Ako importirate nekakve skenirane PDF-ove, onda ćete, znači, vi otići u novi crtež i jednostavno ćete opet otići na datoteka, importiraj, odabrati ćete PDF datoteku i onda kada ju negdje položite, nakon što ju pravilno skalirate i prilagodite, možete ju sa ovom naredbom premijesti, znači uzmete premijesti, Alpan me dolje pita, odaberite elemente koje želite premijestiti. Vi ćete označiti taj crtež, on će vas pitati za točku, znači nekakav base point za koji ćete se držati. Primite i nosite taj nacrt i položite ga na tlocrt, nacrt prije, kako bi vam se sve poklapalo ispravno. Znači, to je priprema za vaš daljnji rad i to su prvi koraci koje ćete morati napraviti prilikom crtanja. Znači, da biste uopće mogli početi dalje raditi. Aha, samo da preimenujem ovo, tlocrt potkrovlja.
I nakon što sam si pripremila svoje podloge, nakon što sam pripremila strukturu građevine, mogu započeti sa crtanjem. Ja sam bila pogledala ove projekte koje vi radite, nisam sve otvarala, otvorila sam bila dva ili tri. Sad primijetila sam da vi tamo koristite jednoslojne zidove, međutim, obzirom da prema ovom primjeru imamo, kao što vidite, nekakav dvoslojni zid, ja ću vam pokazati kako se kreira i višeslojni i kako se kreira jednoslojni zid, čisto da vam bude, možda ćete jednog dana i zatrebati. A i čisto da vam bude lakše shvatiti onda ove prostorije i koje slojeve definiramo u zidu, a koje slojeve definiramo u samom u sami prostoriji kao završnoj obradi. Ok, temelje ćemo, idemo prvo nacrtati zidove, pa ćemo se onda kasnije vratiti na temelje. Znači, uključit ću svoju etažu prizemlje. Odabrati ću aktivan crtež 40 i nazvati ću ga zidovi prizemlja. Ovdje gore ću staviti uključenu, znači, samo podlogu prizemlja. To je sve što mi treba za crtanje mojeg prizemlja. I kliknuti ću zatvori. I sad vidite, imam svoje zidove u sivom i po tome ću crtati. Ja pretpostavljam da ćemo danas proći sve zidove, i vanjske i unutarnje, pregradne, pa ću vas onda moliti da za idući put i vi napravite u tih tjedan dana isto i pripremite pitanja. Koliko će ih biti. Odlazim u modul arhitektura, u ovu drugu kućicu, osnovno zidovi, otvori, elementi. Naredba zid je prva po redu, znači zid. I svaki put kada odaberete neki od ovih elemenata, otvoriti će vam se ovako jedan mali prozorčić. Gdje prvo moramo ući u ova svojstva. Ovo tu su, znači, svi oblici zidova koje možete crtati. Znači, niste ograničeni samo na ravne zidove. Možete crtati i pravokutne elemente, polukružne, kružne, zakrivljene i tako dalje. Znači, niste ograničeni. A ajmo mi prvo ući u svojstva. Ok. Ovo je izbornik za zid. Ovdje tu gore je broj slojeva. Znači, u ovom slučaju moji vanjski zidovi imaju dva sloja. Imaju, znači, opeku i nekakvu toplinsku izolaciju. Pa mi tu odgovara ovih dva. Ukoliko ih želim manje, kliknem na strelicu dolje. Ukoliko ih želim više, kliknem prema gore i možete dodavati, mislim, do 20 i nešto slojeva. Ok. Ja ću se zadovoljiti sada sa 2. Ovo tu je položaj osi. Iako ovdje piše debljina, znači ovdje ne unosite debljinu. Ja tu imam 20 i 10, neću ovdje upisivati 20 i 10. Debljina se definira ovdje dolje. Ovo tu je naprosto, znači, položaj osi. Ovo je vaša os i možete ju, znači, kada kliknete, dođete mišem do nje, primite ju, možete ju micati u odnosu na zid. Znači, da li želite da ona bude ovdje, kako je sada postavljena, da li želite da bude ovdje gore na izolaciji, ili, na primjer, ako imam jednoslojni zid, mogu ju staviti, znači, na sredinu, i ako imam nekakve osi pomoću prema kojima crtam, onda kada klikćem samo po osima, meni će se taj zid simetralno raspodijeliti uzduž te moje osje. Ok, ja ću za sada tu svoju os staviti ovdje,
to je znači u tlocrtu, da mi Alplan crta moje zidove po ovom tu unutarnjem rubu. Sa vaše tu desne strane je pregled i vidite ovdje imate u lijevom uglu malu kućicu gdje sad piše žičani model. To je vrsta pogleda. A ja ako kliknem na ovu strelicu, znači mogu imati animaciju gdje ću onda imati svoj 3D element sa površinama koje sam unanjala. Ili izračun pokrivenosti, znači samo linijski ili žičani. Ja ću biti u animaciji jer ćemo sada tu dodavati koje kakve elemente i površine pa da vidite kako se to mijenja. Tu piše visina sloja 250. Malo kasnije ćemo se dotaknuti ravnina da vas odmah sad prvi sat ne izbombardiram sa 1000 informacija. Po defaultu će vam svaki crtež imati ravnine od 0 do 250. To isto možete vidjeti sada i ovdje. A ovdje ispod imamo nekoliko kartica. Imamo znači karticu svojstva i atributi, svojstva oblika, elementi površina i ukupno. Znači ukupno su samo ove tri zajedno. Pa idemo redom. U svojstvenim atributima tu moram definirati debljine svojih zidova. Znači imam dva sloja. Prvi je opeka koji je 20 cm, a drugi je izolacija koji mi je 10 cm. Pa ja ovdje upisujem znači debljina prvog sloja 20, u redu. Ove tu visine za sad nećemo dirati. Kasnije ćemo se vratiti na to, to nije nikakav problem. I vrlo je bitno da sad ovdje materijal kvaliteta, znači ja ću tu upisati zid opeka 20 cm. Vrstu rada, kada kliknete, odabirem zidarski radovi. Ovo tu je jako bitno. Znači, vrstu rada morate dodavati, jer ako ne dodate vrstu rada, nećete moći izvlačiti izvještaje, ove reportove. Zato što oni funkcioniraju na način da vi odabirate izvještaj prema vrsti rada. A ako ga ovdje ne dodate, Alplan neće znati od čega je ovaj zid, neće vam moći dati izvještaje za njega. Znači, ovaj tu korak nikako ne smijete preskakati i vrstu rada uvijek morate unijeti. Prioriteti su isto jako bitna stvar. Oni funkcioniraju na način da znači konstruktivni elementi koji su jači imaju veći prioritet. Ja ću ovaj tu zid ostaviti prioritet 100 po nekom našem iskustvu, sad vi opet morate vidjeti kako na razini ureda vi to radite. Recimo, zidove od opeke stavljamo prioritet 100, betonski stup i betonsku ploču stavljamo prioritet 200, greda obično ima nekakav prioritet 400, a ne znam, pregradni zidovi prioritet 50 i izolacija stavljamo prioritet 10. Ja sam ih sad rekla po stoticama, ali znači oni mogu ići od 1 do 5, bitan je red veličine. Ja koristim stotice samo zato što mi je jednostavnije za zapamtiti. Obračun je znači isto bitan, po njemu će vam se onda obračunavati vaši elementi kasnije u iskazima. Znači za zidarske radove ostavljam metar kvadratni. I ove interakcije i autospoj uvijek ostavite uključeno. Kada počnemo crtati, objasniti ću vam zašto, vidjet ćete. Ok, drugi sloj je 10 cm. Ove visine opet za sada ne mijenjam. To ću riješiti kasnije. Materijal kvaliteta, to je znači
toplinska izolacija. Možete napisati EPS. I vrsta rada, evo tu mi je već dodijeljen sustav toplinske izolacije. Kliknem u redu i prioritet mu nije 100, prioritet će mu biti manji. Staviti ću recimo 10. I može isto ostati obračun po metru kvadratnom. Ako želite izbrisati neki sloj, možete to napraviti ovdje, znači samo ga označite i kliknete X. Možete ih dodavati iznad ili ispod, ili ako ste u nekom trenutku shvatili da ste krivo crtali, na ovi ikonici ih možete, znači, zamijeniti. Ok, idemo na drugu karticu svojstva oblika. Znači, tu definiram layer. Znači, u Alpanu imate etaže po kojima odjeljujete elemente, imate crteže, imate lejere i imate objekte. To su sve stvari koje vam omogućavaju da preciznije crtate i imate što veću kontrolu nad onim što radite. Na početku sam vam rekla da izbjegavate layer standard. Ja ću sada kliknuti, znači ovdje ispod sloja gdje piše Arizid, lijevom tipkom miša kliknem i otvorit će mi se novi prozor. Stisnuti ću na ovaj tu minus gore, zatvori sve, da imam bolji pregled. Sad vi ćete u uredu, sigurno imate već definirane neke svoje lere. Ovi tu prvi leri, to su din leri, to su znači leri, prosite, koji su prevedeni sa njemačku i ako koristite njih i pošaljete projekt nekome u njemačku, ti leri će se svi automatski prevesti. Ovo dolje su leri koje smo mi implementirali u Alplan i ja ću koristiti njih. Znači, odlazim u konstrukciju, zidovi od opeke i koristim ovaj prvi layer, nosivi zid blok opeke. Bitno je da ovdje gore sada uključim ovo pero, linija i boja. Zašto? Zato što je znači taj layer predefiniran debljinom 0,25, puna linija, boja 122. I ako ja gore uključim i pero, liniju i boju i kliknem u redu, znači Alplan će mi potegnuti sva ta svojstva. Ukoliko recimo isključim boju i kliknem u redu, znači tu vidite ne mogu ući i promijeniti debljinu linije ili vrstu linije, ali mogu promijeniti boju i zadati joj neku drugu. Ako to ne želim, uključim boju, on će ju potegnuti automatski po layeru kako je definirana, ali ako vam to iz nekog razloga ne odgovara, jednostavno ne stavite kvačicu i možete sami definirati izgled svog layera za dani element. Ok, površina animacija. Znači, meni je sad taj moj zid tu ljubičaste boje, zato što je definiran po layeru. A ako kliknem na ove tu tri minusa, tri strelice, otvoriti će se ovaj novi izbornik, gdje ja odlazim u ured. Ja ću ići u ovo 30 godina, 30 years materials, i odlazim u masonry. I tu sada ima hrpa opeka, znači odabirate koji god želite. Evo ja kažem brick wall i vidite kako će u 3D-u taj moj zid poprimiti onda teksturu opeke, što vam onda olakšava u kasnijem radu, jer znate koji je, vidjet ćete ovdje u 3D-u koji je zid od opeke, koji je od betona i tako dalje. Ok, ajmo definirati ovaj drugi sloj. To nam je toplinska izolacija, pa znači opet sam kliknula ovdje na ovo Arizid lijevom tipkom miša. Kliknem na minus, zatvori sve. I idem na
izolaterski radovi, toplinska izolacija i evo da vratit ću ovaj drugi sloj, toplinska izolacija. Već mi je uključen pero, linija i boja, samo kliknem u redu i opet ću dodati nekakvu površinu. Znači idemo u red ovdje i odabirem plaster i evo. Znači automatski će se izmijeniti u 3D-u moj zid prema onome što sam ovdje unijela. Još su nam ostali elementi površine. Znači ovdje imate šefuru, uzorak, isponu, površinu teksture ili stil površine. Razlika između šrafure i uzorka, poslije ću vam tu nacrtati mali primjer da točno vidite kako se mijenja je. Šrafura će vam se mijenjati sukladno mjerilu. Znači ako ja koristim šrafuru i promijenim mjerilo, ona će biti ili gušća ili rjeđa, a uzorak uvijek ostaje isti. Dok je ispona, znači puna boja. Okay? Ja za ovaj prvi zid, iako su ovdje korištene ove nekakve šafure, neću ju koristiti, a za izolaciju ću koristiti evo ovaj 301. I možete isto tako kombinirati, znači možete staviti kombinirano jedno i drugo. Znači kombinirati boju sa nekakvom uzorkom ili šrafurom. Evo, staviti ćemo. Tako. Ok. Znači ovdje ukupno ćete sada vidjeti definirane sve ove postavke za vaš zid. A nakon što ste to napravili, predlažem vam da sve elemente koje crtate u Alpanu, da ih spremate. Znači ovdje u donjem lijevom uglu imate ovu tu ikonicu gdje piše spremi kao favorit. Da. Okay. Znači svaku stvar koju vi crtate u Alpanu, vi ju možete spremiti i predlažem da znači za apsolutno sve što radite da spremate, jer ćete time napraviti kao nekakvu svoju biblioteku i bazu. Prema tome, drugi put na nekom drugom projektu da crtate opet ovakav zid, nećete morati potrošiti vrijeme da ga iskreirate ovih par minuta, nego ćete jednostavno otići onda na ovu tu malu mapu i učitat ćete taj favorit i povući ćete si onaj zid, element koji vam u tom trenutku treba ili odgovara. Ali da biste to mogli napraviti, znači sve te elemente morate spremati. Reći ću znači spremi kao favorit. Te favorite možete znači spremati u ured, osobno ili projekt. Ured će biti dostupno znači svima u uredu, osobno će biti na vašem računalu, a projekt će biti vezan za sve sudionike koji rade na tom nekom projektu. Ja ću evo sad staviti osobno od sebe na računalo i nazvati ću to zid opeka i izolacija 30 cm. Ok, još jednom pregledam da li sam sve definirala i ako jesam, kliknem u redu i vidite da mi tu sada Alpan pita postavite svojstvo početnu točku. Znači on me pita za prvu točku od kuda krećem crtati. Ja ću krenuti odavdje i počinjem razvlačiti svoj zid. Obzirom da crtam prema podlogama, to je sad zbilja jednostavno, vidite i u 3D-u kako se vidi vaš zid koji razvlačite. Znači ja sada samo trebam pratiti konturu podloge prema kojoj crtam. Ne moram se zamarati gore sa kotama. Bitna stvar je da kada crtate, ima nešto što se zove znači trag linije. To je ova tu plava crtkana linija. Zove se trag linije i tada znate da crtate okomito. Znači da crtate pravilnu ravnu crtu. Znači pričekam da se pojavi trag linije.
potvrdim ljevom tipkom miša. Znači, idem prema dolje sa svojim zidom, a u 3D-u vidim kako se ovaj prvi nacrtao. Potvrdim ljevom tipkom miša. Još malo. E sad, kada sam vam rekla u zidu da ostavite uključeno ovo dinamički i autospoj, to je zbog ovoga. Znači, ja sam ovdje nacrtala zid, ovdje ga krećem crtati dalje, a tu vidite u uglu kako je kao rupa. Međutim, ja kada ovdje kliknem kraj svoga zida, ta dva zida će se međusobno spojiti. Zbog ovoga, jer je ostalo uključeno. Prema tome, nemojte to isključivati. Isto tako, znači, idem dalje sa mišem prema dolje po svojoj podlozi. Ukoliko vidite da ste nacrtali prekratko, jednostavno ga još dodajte. On će se spojiti u, znači, jedan element. Isto tako, ako recimo dođete do nekakve točke, ne kliknete ništa, nego samo nađete ovaj trag linije, on će vam onda naći u osi točku na koju kliknem i on ju nacrta. Trebala sam otići još malo gore, nije problem. Potvrdim sa tipkom Enter. Uvučem svoje zidove dalje. E sada, vidite što mi se ovdje dogodilo? Zid mi je otišao malo u kosu. Stisnem Escape, još jednom Escape. Kliknem jednostavno na taj dio zida i sad ili ga mogu s ovim tu kružićima loviti i ljevom tipkom miša dovući gdje želim, ili ga mogu izbrisati, ili sa tipkom Delete, ili sa ovim tu crvenim križem i crtati ispočetka. Kako? Znači, ili mogu opet otići tu u zid, pa učitavati ovaj, ili jednostavno ako sa desnom tipkom miša dva puta kliknem na ovaj zid, znači dva puta, on će vam povući taj element koji ste vi njemu rekli i vi crtate sa njim. Znači, ja ako tu sad uđem, meni piše to je dvoslojni zid koji sam ja kreirala zato što sam sa ljevom tipkom, desnom tipkom miša dva puta kliknula na njega i automatski koristim, znači, tu naredbu. Samo kliknem u ovaj gornji rub i nastavljam crtati. I kada sam gotova, kliknem jedan Escape da bih izašla iz naredbe. Jer kao što sam rekla, znači Alplan će vam uvijek ostati u, moramo ovaj detalj riješiti, u naredbi. Ako uzmem dva puta desni klik i tu sada povučem zid, jedan Escape, meni Alplan i dalje ostaje u naredbi zida, jer računa ako crtate zidove, crtat ćete ih neko vrijeme. Znači, repetitivno radite naredbe. Ako crtate zidove, crtat ćete zidove, pa on pretpostavlja ako ste završili sa crtanjem ovoga, možda ćete krenuti negdje dalje, zato uvijek ostaje u naredbi, nakon jednog escape-a.
A ako želite u potpunosti, znači ste završili sad sa crtanjem zidova, onda je potrebno znači dva puta stisnuti escape, još jednom. I onda možete odabrati neku novu naredbu. Kao na primjer da označim sve ovo i obrišem to pomoću naredbe izbriši. Isto tako ako se desi recimo ova situacija kao ovdje. To se desilo zato što sam nacrtala zidić. Možete kliknuti na taj zid. Malo ga povući dolje. Ovo ga ću obrisati. I uzeti ću ovaj tu naredbe spoj linijske elemente. I Alpo me pita kliknite na element za spajanje. Ja kliknem na prvi element. Kliknem na drugi element. Nije me poslušao. Znači samo sam ga uzela, kliknula sam na zid, uzela ga za ovu plavu točkicu, povukla sam ga malo prema dolje i opet idem na naredbu spoj linijske elemente. Znači klik na jedan zid, klik na drugi zid, on će ih lijepo spojiti. Prilikom unošenja sam ja očito na krivu točku stisnula pa mi se to dogodilo. Ovdje se dogodila ista stvar, znači jednostavno uzmem zid, malo ga razvučem. Ovo obrišem, kažem spoj linijske elemente, on me pita kliknite element za spajanje, ja kliknem prvi. Pita me kliknite slični element za spajanje, ja kliknem ovaj drugi i on će ih lijepo spojiti. Ok. I pogledam da li mi se to još negdje dogodilo. Ako je, ispravim to. Sada u svom 3D-u mogu vidjeti sve svoje zidove koje sam nacrtala vrlo brzo i jednostavno. Znači tu sam nacrtala vanjske zidove. Preostao mi je još ovaj zid kod stepenica i ovaj stup, koji su isto kao obloženi sa izolacijom. Međutim, pokazati ću vam kako to sada nacrtati. I ostali su nam unutarnji pregradni zidovi od opeke. Ovi i ovi. I ovi tu tanki pregradni zidovi koji su zidovi od knaufa. Ok, ajmo ponovno nacrtati do kraja ove vanjske, znači kod stuba. Taj i taj. Ja ću se poslužiti trikom. Znači dva puta desni klik na ovaj zid. To jest, ne, otići ću ovdje u zid. Ući ću u svojstva. I on će mi automatski pokazati ovaj zid koji sam crtala. Međutim, ok, ja ovdje imam izolaciju, ali ja ću izbrisati ovaj tu drugi sloj. Znači kliknuti ću izbriši. I ostat će mi samo zid od opeke od 20 cm kojega ću ja spremiti. I reći ću da je to samo zid opeka 20 cm. Kažem spremi. Ovo sve ostalo sam već prije definirala. I to mi sve odgovara. Kliknem u redu. I Alpo me dolje pita postaviti svojstva početnu točku. Ja kliknem u ovu točku i razvučem do ovdje svoj zid. Sad, Alpon će automatski dalje vući. Nisam ga dobro napravila. Nisam bila precizna. Znači ulazim u zid, u redu. Pisati ću. Znači naći ću ovaj trag linije, ovu plavu crtkanu liniju i upisati ću tu dolje
220. Nešto sam krivo napravila. Ispričavam se. Evo ga, sad je dobro. Znači, album mi automatski dalje vuče na Mišu Sid, kao što sam rekla, jer on ostaje u naredbi i pita me koja je iduća točka. Ali ja sam završila sa crtanjem ovoga zida i dva puta stišćem escape da potpuno izađem iz naredbe. Ponovno ću ući u zid. Učitati ću ovaj tu dvoslojni zid, jer sada želim napraviti ovaj tu opšav od izolacije. Ali mi sad treba, znači, samo izolacija bez ovog zida od opeke, pa ću njega obrisati. I ovo ću spremiti samo kao izolacija EPS 10 cm. Spremam, kliknem u redu. A, 5, ispričavam se. I crtam izolaciju, međutim vidite kako mi je bacio na krivu stranu, jer sam ja kliknula tu. Zato služi ova tu naredba obrni smjeri stezanja. Ja kada kliknem na nju, moja izolacija će se prebaciti na unutarnju stranu. I ja samo poklikam po rubovima. Kada sam gotova, on me opet pita da li želim početnu točku za neki idući zid, ja kliknem escape. I kreirala sam svoj zid koji ima izolaciju, a tu istu stvar trebam napraviti još ovdje na ovome stupu. Dva su načina, ili da dođem na ovaj zid dva puta desni klik i crtam taj zid, ili da odlazim na zid, kažem učitaj favorit i sad si odaberem. Kažem, aha, treba mi samo zid, kažem u redu. I nacrtam ga. Kada sam gotova, stisnem escape. I treba mi izolacija 10 cm, ulazim u zid, učitaj favorit, kažem EPS izolacija 10, u redu, kliknem u vrh i po rubovima iscrtam svoju izolaciju. Kada sam gotova, stisnem escape. Znači, evo ga. Tu je moj stup. I nacrtali smo zidove. Sada ste isto tako vidjeli odmah primjenu tog spremanja favorita i kako vam to ubrzava vaš tok rada. Ako vam je u redu, možemo uzeti 5 minuta pauzu pa nastaviti. Može? Može. Okay. Ok, sada kada smo nacrtali sve vanjske zidove, preostali su nam još unutarnji pregradni zidovi. Ovdje imam zidove od opeke koje ne moram opet kreirati zato što je dovoljno samo učitati već kreirani zid. Pa idem u naredbu
samo sekundu da se malo poglasnim, u naredbu zid, učitaj favorit i odabirem zid opeka 20 cm u redu. Alpan me pita za prvu točku, ja kažem ovdje, i provučem ga tu do kraja. Escape. Ovog ću morat malo popraviti. Mislim da će biti jednostavnije da ga izbrišem i ponovno nacrtam. Tako. Znači, tu smo kreirali svoj pregradni zid od opeke. Još su mi preostala dva. Znači, ovaj i ovaj ovdje. Sada ću se, recimo, poslužiti naredbom da desnim klikom miša dva puta kliknem na taj zid. I Alplan je, znači, učitao taj jednoslojni zid od opeke. Kliknem u redu. Dođem do ove točke. Kliknem zid do ovog dijela i onda ga samo provučem do kraja. Ponavljam, znači Alplan je i dalje ostao u naredbi zida. Ja ga sad mogu dalje crtati ako želim. Obzirom da sam gotova, kliknem još jednom Escape. I kreirala sam sve svoje zidove od opeke. Sada mi je preostalo, znači, nacrtati još ove pregradne zidove od knaufa. Za to ću morat kreirati novi zid. Pa idemo u zid, svojstva. Sloj, tu mi je dovoljan jedan sloj, znači ovdje sad, iako je to zid od knaufa, ja neću crtati njegovu podkonstrukciju metalnu, nego ću ga samo definirati kroz jedan sloj. On je debljine 12,5 cm. Visinu za sad još uvijek ne diramo. U materijal kvalitetu upisujem pregradni zid knauf. Kliknem u redu. Bitno je da promijenim vrstu rada. To znači nisu zidarski radovi, nego gips kartonski radovi. Prioritet ću staviti 50. Obračun može biti po kvadratu. I uvijek ostavljam interakciju dinamičku i autospoj uključen. Idemo na svojstva oblika. Gdje, znači, tu gdje piše NZ opeka, kliknem sa lijevom tipkom miša. Ovdje odlazim na ovaj minus i zatvori sve da imam bolji pregled i idem u pregradni zidovi, gips kartonski zidovi, i odabirem knauf pregradni obični. Vidite kako, obzirom da sam prvi put bila za zid uključila perolinija boja, on će mi automatski to zapamtiti i svugdje kasnije više to za zidove, jer sam jednom od to klikala, neću to morati uključivati, pa kliknem u redu. Moram promijeniti površinu zato što mi je tu ostala opeka, a to ne želim da se ne bunim prilikom rada. Pa ću opet otići u ured, materijali, odlazim u plaster i evo odabrati ću, recimo, ovaj naranđasti. Kažem u redu. A isto tako, znači ako odem tu, imate ovo nova površina. Mogu odabrati i ovdje boju. Znači tu kliknem na boju i odaberem
neku naranđastu, kažem u redu. Kažem u redu. I Alpona me sad moli da ga opet spremim i da nazovem tu površinu nekim imenom. Pa ja kažem naranđasta boja. Kažem save. Tu joj odaberem. Kažem u redu. I Alpon će ju primijeniti. To je znači način na koji vi možete dodavati nekakve ili površine ili teksture, znači ovdje iznad u teksturi, na ovom kružiću možete sami importirati ove tu fajlove, znači od JPEG-a, TIFF-a, MacPaint filesa i ja ne znam, bitmap formata, možete ne znam, importirati oblogu kamena ili tako nešto što vam treba, niste ograničeni samo na boje. Ok, kažem, to zatvorim. Površinu sam dodala i u elementima površina ću recimo dodati isponu, nekako narančastu. Pa potražim, evo recimo, ovu boju. Tu će vam se isto gore automatski što ovdje izmijenite, to će vam se ovdje promijeniti preview. Ok, kliknem na spremi kao favorit i kažem da je to Knauf zid. Kažem save. Kliknem u redu. E sada, ja ću znači ovdje isto samo kliknuti na ovu liniju i crtati. Ali kad već držim edukaciju, da vam pokažem, jer možda jednom nešto nećete crtati preko podloge, pa meni je to 3 minute da vam objasnim, pa bolje da imate više znanja nego da ga fali. Ukoliko ne crtate po podlozi i trebate nešto staviti na udaljenost od neke točke, kako to napraviti? Znači, moj zid se nalazi ovdje i ja znam da je on odavlje udaljen za 190 plus 80 plus 70 plus 15. Doći ću u ovaj tu vrh i samo ću mišem krenuti u desnu stranu gdje je taj moj zid pozicioniran. I Alpo me dolje u lijevom kutu pita, znači pa stavite početnu točku. Ja ću upisati 190 plus 80, znači čitam kote, plus 70. Ok. I nešto sam krivo unijela, on postavlja moj zid. Isto tako sad ste mogli primijetiti da Alplan sam računa. Znači zbraja, oduzima, noži, dijeli za vas. I ja jednostavno pratim trag linije i unesem taj zid. Ok. A drugi način za njegovo unošenje prema podlozi je da ga jednostavno kliknem na poziciju. Obrnem ga i rastegnem. I kliknem Escape. I tu sam ga postavila. Ok. Sada su mi još ostala dva zida, ovdje i ovdje. Dva puta desni klik na miš. Kažem obrni. I provučem zid do tud. Sad, želim dalje crtati zid, ali bi recimo krenula iz ove točke. Pa kažem jedan escape, znači i dalje sam u naredbi zida. Dođem do tud. Obrnem ga. I spustim se do dolje. I stisnem još jedan escape i kažem gotova sam. Sad tu mi se opet desila ova situacija sa zidom koju mogu riješiti tako da zid malo povučem prema unutra i uzem naredbu spoj linijski element na liniju. To je svojevrsni extend. I onda me Alpon pita kliknete element za spajanje. Ja kliknem, kažem do tud i ne znam zašto je on ovo napravio.
kao da ga nešto koči. To. Evo ga. Znači to vam je kao svojevrsni extent gdje prvo kliknete element koji želite rastegnuti, a onda alponu zadate do kuda ga želite rastegnuti. Znači to je ono što sam pričala na početku, dovoljno je samo pratiti upute u donjem lijevom uglu. I ukoliko niste sigurni, alpon će vas sam navoditi što trebate raditi dalje. Ok, znači sada kada smo nacrtali sve naše zidove, ispričavam se, nismo, tu su ostale još dva, prema tome idem na dva puta desni klik, odabiram zid, protegnem ga do kraja, jedan escape, op, nisam precizna. Evo ga, sada su, ako se ne varam, svi ucrtani. I tu sada znači možete vidjeti, ja sam ovdje crtala višeslojni zid, ali pod višeslojni sam unosila samo, neću reći konstruktivne elemente, nego elemente koji imaju volumen, koji imaju debljinu. Znači za unutarnje slojeve, sada vi tu još imate jednu žbuku, drugu žbuku, boju keramičke pločice, onda neće ovaj zid imati 7 slojeva jer ćete vi njih nanositi s unutarnje strane. Znači, ne, kad kreirate zid, zamislite da ste na gradilištu i što se prvo radi. Znači, prvo će se odraditi zidarski ili betonski radovi, to jest tu u ove slojeve, znači ovdje, unosite samo one elemente koji imaju volumen i neku debljinu. A završne slojeve ćemo definirati, kao što sam rekla, kroz ove prostorije. To ćemo definirati tamo. A ovdje, znači mogla sam, ne znam, ako imam izolaciju u mineralnu vunu, to onda mogu staviti, ali ju nanosim sa unutarnje strane, ali ove tu završne obrade ne definirate ovdje u slojevima zida. Ok, na početku sam vam bila tu spomenula ove naredbe sa desne strane, pa da sad prođemo i njih na elementima koje smo nacrtali. Znači, ako uzmem, evo, naredbu stretch, sad tu jedino, pardon, naredbu stretch, morate paziti kod ove naredbe i ovih elemenata što ćete uloviti. Jer ja ako označim ovako ove točke, ja mislim kao, aha, sad bi on meni uzeo ovu točku i sad ću ja to rastezati. Ali ne, on će vam znači uloviti i točke ovog zida. Što recimo ja ne želim. Pa ukoliko želim istegnuti, znači na više ili manje nekakav zid, klikom na njega će se pojaviti ovi plavi kružići. Znači vidite ih. I kao što sam to već malo prije radila, ja mogu samo kliknuti na taj plavi kružić i taj zid ili produljiti ili skratiti. Evo, ovako. Isto tako vidite ovdje imam tri kućice. Imam kućicu za dužinu, kućicu za kut i kućicu za nekakav otklon. Kao i strelice. Trenutno ovdje strelica namještena na desnu stranu i ako ja kažem meni taj zid treba biti 195, enter, on će njega znači u desnu stranu koju sam tu odredila produžiti za onoliko koliko sam ja tu rekla. Znači ili mogu pisati punu dimenziju ili mogu napisati 195 plus 25, enter, pa će ga on produžiti za 220. Ako kliknem na drugu stranu, znači ovu, i kažem 230, onda će mi ga u lijevu stranu produžiti za onoliko koliko sam mu zadala. Ili,
Evo recimo, ako uzmem naredbu premijesti, kliknem na zid, pomaknem ga. Ako uključim jednu i drugu strelicu, znači mogu biti istovremeno, i kažem dužina 270, onda će on znači od sredine tog zida simetralno ga produžiti na jednu i na drugu stranu da on u konačnici bude dugačak 270. Ovdje imate kut gdje ako upišete 25, enter, on će vam taj zid otkloniti pod kutem, znači bacit će ga pod kutem od 270 stupnjeva. A ova tu zadnja kućica, ako kažem ode mi prema gore za 30, on će znači od ove točke taj zid dići za 30, a tu će vam onda znači pisati kut pod kojim se taj zid nalazi. I ista stvar, undo, ako kažem ode prema dolje i kažem za 25, onda će ga on od te točke za 25 cm spustiti i tu će vam napisati onda opet pod kojim se on kutem nalazi. Ili ako kliknem na zid, ulovim ga za plavu u ovu kuglicu i jednostavno ga rastegnem do kuda želim. Ne znam zašto se ovo ovdje uporno ponavlja. Evo ga. Naredba zrcali bez kopiranja. Znači odabiram ju i on me pita što zrcaliti. Ja kažem ovaj zid. On me pita oko koje linije. Ja ako kažem oko ove, on će ga znači mirorirati oko te osi. A ako kažem zrcali i kopiraj, Alpon me opet pita što zrcaliti. Ja kažem to oko ove osi. I dobiti ću i kopiju. Naredba kopiraj, Alpon me pita što kopirati, ovaj zid, do koje točke, ja ga pomaknem za 25, mogu unijeti broj kopija ovdje dolje. Naredbu move sam vam malo prije pokazala, znači premijesti, što premijestiti do koje točke. I znači zakreni, možete zakretati u tlocrtu ili 3D-u, zakreni, pita me za okretište i onda možete ili mišem vrtiti ili dolje ovdje zadavati točan kut pod kojim to, taj element želite izokrenuti. Znači to su sve ove tu naredbe sa lijeve strane koje vi možete primijeniti na ove svoje elemente. Ok, ajmo sad vidjeti ovdje dolje ove naredbe promijeni. Recimo ovaj tu zid, ja sam ga nacrtala kao zid od opeke, međutim on je trebao biti betonski zid. Što nije nikakav problem. Zato što ću ja sada recimo samo dva puta lijevim klikom, znači dva puta desni klik vam kopira taj element da ga možete opet koristiti, a dva puta lijevi klik ulazim u taj element i mogu mu promijeniti svojstvo. Znači, to nije zid od opeke, nego je to AB zid u redu. Mijenjam vrstu rada u betonske radove i stavljam prioritet 200. Obračun po kubiku. Mijenjamo sloj. AB zid i mijenjamo i površinu.
možda sam malo bila prebrza. Znači, otišla sam u površinu, ured, 30 godina materijala, ovo prvo, Exposed Concrete, i ja sam odabrala ovaj zadnji. Vidite kako se promijenio. I u elementu površine stavit ću mu šrafuru, recimo broj 6. Evo. I spremiti ću ga. I vidite kako se sam izmijenio, obzirom da je u istih je dimenzija, znači ostaje na istoj poziciji, samo što je, možete vidjeti po 3D-u, izmijenio njegova svojstva. Ok, obzirom da će ova moja zgrada imati, naravno, nekakvu betonsku ploču. Recimo da sam ja htjela da ova moja izolacija bude za 20 cm viša od ove opeke, tako da ona prekrije tu ploču. Međutim, ja to nisam napravila prije. I kako to sada riješiti, da ne moram klikati svaki zid i izmjenjivati to. Znači, ući ću dva puta lijevim klikom u jedan zid samo. Ovdje. I sada ću, za sada, ću samo ovdje, ovom sloju toplinskoj izolaciji, ću zadati visinu 270 cm. Vidite što se desilo. Znači, ta moja izolacija je otišla 20 cm gore. I ja ću ga spremiti kao favorit. Da, želim ga prepisati. U redu. Ali znači, svi ostali zidovi se nisu, bez obzira što sam ga ja kao spremila i prepisala, to ne znači da su se ovi svi automatski izmijenili zato što sam ja promijenila taj jedan zid. Ok, što sada, jer se meni ne da klikati jedan po jedan da bih ih izmijenila. Za to možete koristiti ovu tu naredbu preuzmi svojstva elementa. Ova četkica. Ok, kliknem na nju. S tim da s ovom četkicom trebate paziti. Znači, sada ćete vidjeti što ću napraviti, ali ova četkica će vam iskopirati element, znači identično. Ona će mu iskopirati slojeve, visine, lejere, površine, svojstva materijala, znači apsolutno sve. Što recimo u ovoj tu situaciji koja meni sad treba idealno, ali trebate znači biti oprezni sa njom. Znači, Alpon me pita označiti element za preuzimanje i ja kliknem na ovaj tu zid koji sam odredila da želim izmijeniti. I on će mi uključiti i pitati da li je to taj zid kakav želiš da i ostali budu. Ja kažem da je. I sada me dolje Alpon pita, odaberite elemente, postavite svojstva na koje želite primijeniti ova tu odabrana svojstva. Prije nego što krenem označavati sve ove zidove, možete ili uključiti desnu tipku miša ili uključiti znači, ovu tu sumu. Znači ista je stvar, ili ako kliknem ovo, ili desna tipka miša, na mišu će mi se pojaviti ovaj mali znak sume, što mi omogućava da ja označim više elemenata jedan za drugim. Znači ja označavam sada samo vanjske zidove. Znači, označim ih. Ok, i kažem primijeni. Što se desilo? Znači, svi ti moji zidovi, izolacija mi je otišla za 20 cm gore. Sad morate
pogledati na detalje, vidite kako se ovdje recimo razdvojilo, pa odem na ovu naredu i spoj linijske elemente i ispravim to. I mislim da sam još negdje vidjela neki detaljčić kao ovdje. Tu se nešto preklopilo. Vratit ću nazad. Znači, ako vam se pojavi gdje ovakva žuta boja, to znači da je jedan isti element u drugom. Pa ako to vidite, tu žutu boju, obratite pozornost na taj element i prekontrolirajte ga, pa ako je jedan u drugom, izbrišite ga. Ok, znači da vidim sve ostalo štima. I ja sam znači uz jednu naredbu na vrlo jednostavan način svoje zidove primijenila ovom jednom kojeg sam izmijenila. To je neki svojevrstan match property. E, ali sada recimo ovdje sam isto bila nacrtala ove zidove od opeke. Prema tlocrtu vidim da su oni od betona. I sada mislite, aha, mogu uzeti match property, to jest mogu uzeti tu četkicu, preuzeti svojstva elementa i primijeniti svojstva s ovog zida na ove zidove, ali ne mogu. Zato što ponavljam, znači ovo tu je jednostavan zid koji ima samo izolaciju oko sebe. Zašto mi je pukla veza? Nastavljam. Gdje sam stala? Aha, objašnjavala sam vam četkicu. Znači, ovaj zid ne mogu začetkati samo preko ovoga, zato što ću dobiti jednoslojni zid betonski. Znači, tu trebate paziti da ne idete samo za vizualnim što vidite, nego morate popamtiti gdje je koji element. Pa ću onda ovaj tu zid, isto kao što sam ovaj ovdje mijenjala, samo znači dva puta lijevi klik u zid i samo promijeniti, znači materijal, kvalitetu, reći ćemo da je to bez zid 20, u redu, reći ćemo betonski radovi, staviti veći prioritet i obračun. Promijeniti ću naravno layer. I materijal, to jest površinu materijala. I reći ću mu, što smo rekli, šrafura broj 5. To jest evo, nek bude šrafura armiranog betona. Kada mu kažem u redu, znači taj zid će se promijeniti. E, sada ja ova preostala dva mogu pomoću naredbe ova četkica izmijeniti i učiniti ih istima kao što i ovaj. Znači uzeti naredbu preuzmi svojstva elementa. Pitamo je označiti element za preuzimanje, ja označim ovaj zid. Kažem da, to je to. Kliknem desni klik da dobijem sumu i kažem hoću da ti i ti postanete kao ovaj i kažem primijeni. I pogledam što sam dobila. Opa. Znači dobila sam betonske zidove. Samo onda svaki put trebate prekontrolirati, pa recimo, opa, stisniti escape, ovoga provući tu do gore, zašto mi ga ne da. Ili recimo vidim ovaj tu detalj, opa, pardon, uzumirala sam vas, kliknuti na ovaj zid, malo ga povući dolje, spojiti i extendati. Znači, ovo se dešava zato što ja sad radim nekakve naknadne izmjene. Samo malo. Ali ako se desi takva nekakva
greškica, znači slobodno se poslužite sa ove dvije naredbe ili samo sa ovim strećem, znači da kliknete na zid i na ove plave kružiće da namjestite te detalje da izgledaju ispravno onako kako trebaju izgledati. Ok, znači to je naredba preuzmi svojstva elementa. A ova tu naredba promijeni arhitektonska svojstva. Znači, tu onda mijenjate samo, recimo, liniju, boju, sloj ili površinu. Pa ako želim, recimo, izmijeniti samo površinu i reći da, ne znam, ovi tu zidovi nisu narandžasti, nego da su evo, crveni, kažem redu, kažem crvena. Opet uključim sumu i kada kažem primijeni, znači on će mi samo promijeniti površinu. To je i dalje ostao knauf zid, on je u tlocrtu ostao crvene boje, ali sam ga ja vrlo jednostavno, znači samo promijenila mu površinu u 3D-u, bez da sam morala, znači, ulaziti u zid, pa ući ovdje u svojstva oblika, pa tu promijeniti, pa u redu, pa ići na četkicu, pa mijenjati. Tu sam se recimo brže snašla sa ovim promjenom arhitektonskih oblika, a on vam znači ovdje nudi, evo što piše, znači možete mijenjati liniju, boju, sloj, pero, površinu, šrafuru, uzorak, stil površine, ili elemente, znači arhitekture općenito iz one druge kartice unutar zida. Možete ako ste, ne znam, promijeniti vrstu rada ili prioritet. To su znači svi ovi elementi koji se nalaze ovdje unutar zida. Znači sve ovo tu vi možete mijenjati na ovoj tu olovčici. Ova tu olovčica na zidu vam mijenja arhitektonska svojstva, znači svih ovih elemenata, a ova tu olovčica će vam mijenjati samo znači 2D elemente, znači ove ovdje iz zajedničkih modula, da vas ne buni, da vam bude jasnije. Ok, kada sam crtala zid, onda sam vam rekla da postoji razlika između šrafure i uzorka. Znači da se šrafura mijenja sukladno mjerilu, a uzorak ne. Pa ću vam to sada i pokazati. Znači, nacrtati ćemo šrafuru jednu, evo recimo, neka bude ova 301. Pa ću ovdje samo nacrtati nekakav kvadrat. Znači samo sam ga dijagonalno ucrtala i stisnula jedan escape. I nacrtat ću pokraj njega jedan uzorak, može isto ovaj. I da vidimo što se dešava. Znači mi smo sada u mjerilu 1:100. Ako se ja prebacim u mjerilu 1:50, znači vidite kako se ova šrafura zgusnula, međutim uzorak je ostao isti. Bez obzira što sam ja promijenila mjerilo. On će uvijek ostati isti, a šrafura će vam se mijenjati sukladno mjerilu. Pa eto, obično za ovako nekakve izolacije ili ovakve kompleksne šrafure koristite uzorak, a za, ne znam, evo, betone, armirane betone ili opeke koristite šrafuru. Ili, kao što sam vidjela prema vašim nacrtima, doduše vi ćete većinom koristiti znači samo ispunu, pa onda kada kreirate zid, kao što smo ga radili za jednoslojni, dovoljno je da ovdje odaberete ton koji želite. Ali eto, možda će se nekada baš desiti da morate iskoristiti nešto od ovoga, pa da znate. Ok, da li ima nekakvih pitanja? Trebamo li nešto ponoviti? Thank you.
Da li možemo koristiti mušiće da bi se bukli te prave zidove? Ne razumijem. Šit na tastaturi. Aha, da, možete. Znači, možete ili to koristiti ili kada znači kliknete, evo, sada ću kliknuti na zid. Evo, znači ja sam sad trenutno stisnula shift. Držim shift. Da. Ili da. Jednostavno, znači kad vam se pojavi ova plava crtkana linija, vučete, ali da, onda vam kao slučajno ako vam pobjegne ruka, a ovo je sa shiftom. Evo, uključen shift, nije uključen shift, možete. Hvala. Ima još neko pitanje? Trebam nešto ponoviti? Okay. Znači, ovo tu je to što se tiče u principu zidova. Znači, isto tako mogli ste primijetiti da recimo otvore, nisam, kada sam crtala zid, nisam stala pa nastavila dalje da nacrtam otvor, to recimo kao što sam rekla radi se sve ko na gradilištu. Otvore ćemo znači naknadno stavljati u naše zidove. Vi kad crtate zid, vi ga crtate u punoj dužini i bez obzira što imate znači nekakav prozor, vrata, što god ne stajete, znači nacrtate ga u njegovoj punoj širini, a otvore onda naknadno dodajemo u te zidove, to jest probušimo taj zid sa vratima ili prozorom, ovisno što želimo unijeti. Tako da evo sad za recimo za vježbu za idući tjedan, vi ćete mi napraviti, ja vam mogu poslati ovaj PDF ako želite prema kojem sam radila. Znači vi ćete mi samo nacrtati pune zidove i samo ćete paziti na ove različite materijale. Isto tako, recimo još jedna zgodna stvar, ako želite promijeniti površinu nekog elementa, možemo to napraviti recimo samom olovčicom kao što sam vam pokazala, ili možete doći do 3D-a, znači uzumirate se baš do zida, kažete mu tu, znači dođete do ovog zida, desni klik, i pojavit će vam se ovo, dodijeli površinu 3D arhitektonskim elementima. Kad kliknete na to, opet vam se javi ovaj tu izbornik. Odaberete novu boju, kliknete u redu i izmijenite mu površinu. Znači to je ono kao nekakav shortcut za brzo mijenjanje. Isto, ako trebate samo jedan promijeniti ili ne znam iz kojeg razloga. Znači, uzumirate se, desni klik i onda dodijeli površinu arhitektonskim elementima. Ok, sad kad smo već nešto nacrtali pa imamo nekakav model, mogli ste primijetiti da znači svaki od ovih prozora u kutu ima ovaj kao nekakav kružić koji se zove projekcija. Znači, ja ovaj 3D, ako kliknem ovdje u sredinu, mogu gledati tlocrtno, mogu ga gledati iz uglova, mogu ga gledati u pogledu, znači s prijeda, sa strane, straga. I to mogu raditi sa znači apsolutno svakim od ovih prozora. Ja mogu doći u 3D i reći mu da to želim vidjeti u izometriji. I ovdje onda odrediti znači vrstu pogleda, da li želim žičani model, da li želim samo ovaj izračun pokrivenosti, da li želim animaciju isto, možete odabrati ovu skicu ili ovaj real-time render. Znači to vam se nudi u svaka od ova tri prozora. Tu ću ostati na žičanom modelu. A isto tako, sekundu, znači, ja ako tu označim ovaj zid, recimo kliknem na ovaj zid, Alpon će ga meni zacrveniti ovdje i reći mi to je taj zid na koji se kliknuo. I u
ovom tu trećem prozoru. Znači, uvijek sve što kliknete u jednom, on će vam pokazati i u drugim prozorima što je to i gdje se nalazi. Isto tako, jedna stvar, evo sad kad smo tu kod crvene boje, moj prijedlog je, znači vidite kada ja označim ovaj zid, on se zacrveni, nešto što ste kliknuli, će postati crveno. Pa prema tome, trudite se izbjegavati, kada dodjeljujete lere, trudite se izbjegavati crvenu boju. Zato što je crvena boja u Alplanu boja koja označava da ste nešto označili. Pa da vam dođe do zabune da koristite nekakav crveni ler i onda nešto u crvenom leru, a vi stvari označite, pa sad više niste sigurni da li ste to označili, da li je to ler ili ne. Pa je moja neka preporuka da pri dodjeli lera crvenu boju jednostavno izbjegavate radi vama lakšeg rada kasnije, da se ne zabunite. Ok, znači svaki od ovih možete mijenjati, kao što sam rekla. I pripazite, vidite ovdje mi je sad uključen ovo način kretanja. Znači ovaj mali kubus sa strelicom. Ako kliknem na desni, lijevi klik miša, onda se okrećem u modelu. Ako to isključim, ne mogu se micat, pa ako se desi situacija da ne možete okretati model, znači morate imati uključen ovaj tu način kretanja. Ista stvar vrijedi za sve ostale prozore. I još jednom da ponovim, znači Alt 1 će vam uključiti, da vam pokažem sad kada imamo nešto nacrtano. Na početku nismo imali. Alt 1 će vam uključiti, znači, samo prozor tlocrta, a Alt 2 vam pali sva tri prozora, koja, ako vam je prevelik, kada dođete ovdje na rub, pojavit će vam se strelice, možete ga smanjiti i kotačić na mišu, zoomirate se i odzoomirate iz svakog prozora, ovisno o tome da li nešto želite vidjeti bliže ili dalje. Isto tako, dva puta lijevi klik u prazno. Ok, za sad imamo zidove, prizemlja i podloge. Sada ću vam samo započeti, obzirom da ćemo već od idućeg puta koristiti ravnine, dodijeliti ćemo ovom crtežu ravninu, pa ako vam je ok, imamo, ne znam, još 10 minuta da to objasnim, možete mi postaviti pitanja, pa da tu završimo, da do idućeg puta onda mi nacrtate samo zidove, pa onda nastavimo dalje. Pa bih ja još vam sad dodijelila te ravnine i malo ušla u objašnjavanje njih. I onda za današnji termin završila da završimo sa tim zidovima. Je vam to ok? Jeste. Okay. Ok, znači kao što sam rekla, kada kreiramo strukturu građevine imamo znači etaže u ovom slučaju. Svakoj od tih etaža smo dodijelili crteže. Unutar tih crteža crtamo naše elemente. A svaki od tih crteža sam rekla da ima svoj par ravnina. Znači, svaki od ovih tu elemenata je ograničen sa gornjom i donjim parom ravnina. Možda će vam na prvo biti apstraktno, ali nakon što nacrtate jedan, dva projekta, će vam sjesti, jednostavno morate sjesti i ocrtati to da bi vam sjelo i bilo jasnije. Ok, znači ovdje imam sada uključene zidove prizemlja. I kada sam bila u zidu, u svojstvima atributima, znači ove tu strelice sam rekla da za sad ignoriramo. I po defaultu isto sam bila rekla da će vam Alplan svaki crtež staviti od 0 do 250. Ako odem
znači arhitekturu, općenito krovovi ravnine, u ovo liste standardnih ravnina. Tu ćete znači vidjeti one crteže koji su vam žuti i crveni. Znači, meni se ovdje sad samo vide zidovi prizemlja. Zašto? Zato što je samo taj crtež u crvenoj boji. Ovi tu koji je u sivoj se tamo neće vidjeti, zato što on nije editabilan. Zato što ja ne mogu ni klikati po njemu, ali onda ne mogu ni tamo u ravninama išta mijenjati, jer je on meni samo u nekakvom, dajmo reći, preview modu. Ok, znači, lista standardnih ravnina. Moji zidovi idu od 0 do 250, jer je tako u Alplanu po defaultu sa svakim novim crtežem. On je u mjerilu 1:100 i od 0 do 250. Ok, ajmo vidjeti što će se desiti. Ulazim u ovaj zid. Uđem u ove strelice. I ove strelice mi kažu da je znači gornji rub mog elementa vezan za tu gornju ravninu. Vidite, ovdje imate skicu. Znači, ovaj je naš zid. I ovaj njegov gornji rub je vezan za gornju ravninu koja je na 250. A njegov donji rub je vezan za donju ravninu koja je na 0. U redu. A što će se desiti ako ja ovdje upišem 270 i kliknem u redu? Znači, sve će se dići 20 cm za gore. Zašto? Upravo zbog ovoga što sam malo prije vam pokazala. Znači, ovo je super stvar zato što ako crtate i shvatite ili da nešto trebate izmijeniti ili da ste krivi broj pročitali, ne morate više kao što ste prije ručno crtali sad mijenjati sve tlocrta, visine, presjeke. Dovoljno je samo ispravno ovdje definirati svaki element u odnosu na ta dva para ravnina. Znači, ako sam ga ja vezala gornjim rubom na gornju, a donjim na donju, koliko god ja puta mijenjala to ovdje u listi standardnih ravnina, ti moji elementi će se sami prilagođavati i ili smanjiti ili povećati. A ovaj tu zid koji sam stavila 290, koji je znači otišao ovih 20 cm iznad gornje ravnine, on je definiran znači ovim gornjim rubom na gornju ravninu, ali sa ovim razmakom od 20. Znači, on je od ovih 270 još za 20 cm tu otišao gore, kao offsetao se, a donji rub je ostao na 0. I obzirom da su svi moji zidovi definirani tako, nakon što sam ja ovdje promijenila taj broj, oni su se automatski svi povećali. Ista stvar bi se desila i da se smanje. I znači, vi svakom paru crteža možete dodjeljivati nove ravnine i sve ove tu elemente vezujete u odnosu na te ravnine. Znači, ovo su arhitektonski elementi koji imaju, neću reći suradnju, nego oni odgovaraju ravninama. Znači, kako ih mijenjate, tako će se i ti arhitektonski elementi povećati ili smanjiti u odnosu kako ste ih vezali na ravnine. Kose plohe su superiornije i one nadjačaju ove obične ravnine. Znači, ako nacrtate kosu plohu iznad ove ravne, bez obzira što ste vi zadali u ovim ravninama, kose plohe će ih nadjačati. Znači, one su primarne. Dok recimo stubišta, kad dođemo do njih, stubišta vam nemaju apsolutno nikakvu vezu sa ovim ravninama. Njih definiramo pomoću apsolutnih kota unutar samog stubišta. I za te crteže nije potrebno da im zadajete parove ravnina. S druge strane, ovim dodatnim modulima imate ova 3D tijela koja vam pak uopće ne reagiraju na ravnine. Znači, ova 3D tijela, kada ih crtate, ona će se uvijek zalijepiti
u nulu i možete ih ručno micati gore ili dolje, ali ovi tu elementi vam ne surađuju, znači ne odgovaraju ravninama. Da vi nacrtate crtež koji je od 0 do 1000, vi nijednom od ovih elemenata ne možete pridružiti taj par ravnina. Prema tome, samo ovi tu arhitektonski elementi, znači ovi u izradi u drugoj kućici, vam imaju veze sa tim donjim i gornjim parom ravnina. I oni njima odgovaraju i za njih je jako bitno da to dobro definirate, tako da bi vaše kasnije crtanje bilo točnije i lakše. Ako vam je sad apstraktno, proći ćemo to još u svakom od narednih satova kroz elemente, a iskreno sjesti će vam tek kada sami sjednete i počnete crtati ovako nešto. Je li ima pitanja? Nema. Nema. Ok, je li vam u redu, obzirom da smo sad ovo zaokružili s ovim zidovima, da za danas tu završimo? Pa da mi onda do idućeg tjedna, kada se dogovorimo, prema ovom videu, ja ću vam poslati ovu podlogu, nacrtate ovo što smo tu sada prošli. Jel može? Može, okay. Može. Ako imate pitanja, gospodin Mladen ima moj mail, pa mi slobodno možete u ovih tjedan dana, dok ćete crtati, se javiti, a ja ću njemu poslati ovu podlogu, on će vam dati moj mail i poslati ću ovaj video da ga možete gledati i vježbati. Može? Može. Hvala vam. Dženja. Hvala. Prijetno. Prijetno.